gospodo, izuzetna mi je čast pozdraviti vas u ime pravosuđa, u ime Ministarstva pravosuđa i uprave, svoje osobno ime na početku svečanosti otvaranja radova na Trgu pravde u Zagrebu. Današnji događaj možda mnogima u ovom gradu nije značajan, možda neće ni primijetiti da se na ovoj površini počinje stvarati nešto iznimno, odnosno od iznimnog značaja za Hrvatsku i za sve njene građane, ali ovo je početak najvažnije investicije, pravosudne investicije u povijesti moderne Hrvatske. Trg pravde je projekt kojem ćemo ulaganja u pravosudnu infrastrukturu dijeliti na prije i poslije Trga pravde, s obzirom da je ovaj projekt izgradnja ovih sudova ovdje, Upravnog suda, Trgovačkog suda, Visokog upravnog i Visokog trgovačkog suda, predstavlja, mogu slobodno istaknuti, revoluciju u smislu izgradnje i uređenja pravosudnih tijela, s obzirom da će se na ovom projektu utvrditi standardi koji će se trebati poštovati za sve buduće investicije u pravosuđu. Gdje ćemo na jednom mjestu za par godina, to su maksimalno 2,5-3 godine, imati i Visoki upravni sud, i Upravni sud, Visoki trgovački sud, Trgovački sud, Pravosudnu akademiju, Centar za mirenje. Znači da politika gradnje kvalitetnije infrastrukture u Hrvatskoj, u hrvatskom pravosuđu, u gradu Zagrebu, dobiva jednu sasvim novu dimenziju. Ovdje smo prije, koliko Ivan, jednom, godinu i pol dana, koliko je bilo? Godinu i pol dana, otvorili ovu zgradu u koju ja sada gledam, gdje su zemljišne knjige. Prije tjedan dana smo bili u Gospiću, nova pismohrana, gdje su centralizirani dokumenti za cijelu Hrvatsku. Ovdje iza mojih leđa obnavlja se vojarna, tu je sveučilište, dr. Franjo Tuđman. Bili smo sada u Klajićevoj, u kojoj je uloženo 22 milijuna eura, koja je doslovno 5 minuta odavdje, i zajedno sa ogromnim postpotresnim ulaganjima u zdravstvenu infrastrukturu, u obrazovnu infrastrukturu, ovo predstavlja ogromnu investiciju u pravosudnu infrastrukturu. Radovi su ovime i službeno otvoreni, a sad sam tu, ipak sam tvoj, Srbu, dragi Zagreb moj, sad sam tu. Stavka, ti si mene, mami, ja sam tebi štem nazaj, sad sem tu, ispak sem tvoj, sve pozdravi zajedno, sad sem tu.